Bok, ja sam Robert, gledate Limitless STEM Lab i pripremili smo jedan zanimljiv ljetni projekt koji će se odvijati kroz par epizoda, pa idemo vidjeti čemu se točno radi. Nije nikakva tajna da smo veliki ljubitelji bespilotnih letjelica i dronova, drugim riječima svih RC modela koji lete nebom, pa tako, evo, jedan od tih modela je Wing Wing Z84, jako, jako lijepo delta krilo, koje konstantno nadograđujemo i sa 3D printanim dijelovima i sami dizajniramo dijelove neke. Za njega testiramo neku elektroniku u njemu i najviše zabavljamo se konstantno s njima. Evo, čisto da vidite, jako lijepi modelić koji ima raspon od 800 mm, zapamtite si to. Prije nego nastavimo, htio bih se zahvaliti hrvatskom proizvođaču filamenta Z-Filament koji proizvodi ove lijepe, jako lijepe PLA filamenta u raznim bojama. Svakako pogledajte njihov website, ostavit ću linkove ovdje negdje gore. Stvarno, ljudi su fenomenalni, filament se proizvodi u Hrvatskoj, jako atraktivne cijene su, jako širok spektar boja i ono što je najvažnije, filament se odlično printa. Mi ga koristimo već nekoliko mjeseci, gotovo na svim radionicama i za sve projekte koje radimo. Tako ćemo i ovaj cijeli projekt isključivo iz Z-filamenta printati. Mali disclaimer, ovaj dio nije sponzorirani, evo čisto... toliko smo oduševljeni s tim filamentom da jednostavno imam potrebu preporučiti svakome ko se nalazi evo u Hrvatskoj ili van Hrvatske da gleda ovaj video. Svakako pogledajte Z-filament, stvarno ljudi se trude, jako lijepa kvaliteta, jako pristupačne cijene i svaka pohvala. Naš ljetni projekt će se sastojati od toga da ćemo isprintati svaku komponentu RC modela, sastaviti ga i letet ga i naravno zabavit se, kasnije ćemo taj model koristiti u našim radionicama. Prošle godine smo radili istu stvar, no tada smo koristili Eclipson Model T, sada smo printali Eclipson EBV 160. Na video ovog Model T koje smo prošle godine radili, možete pogledati isto ovdje negdje gore, link će isto biti u opisu videa, jako zanimljiv video. No međutim, ove godine smo se odlučili na printanje konfiguracije delta krila, pošto se one jako jednostavno upravljaju i jako zanimljivo lete i prilično su veliki. Ovaj model je poseban zbog toga što ima raspon od 1,6 metara u odnosu na ovaj model koji sam rekao da je prije imao 800 mm, znači raspona. Pa idemo vidjeti što smo sve isprintali za taj naš model i što ćemo ovoga još sve morati odraditi. Evo, nakon dva dana printanja imamo ispred sebe rezultat. Možete vidjeti tu sad usporedbu veličine našeg omiljenog modela i ovog novog modela. Isprintali smo gotovo cijeli trup, sve od wing tipova, glavnog krila, trupa i opet krilo. Znači tu fale još zakrilca, neki poklopci, glavni poklopac i naravno ovoga nosač motora. To ćete sve vidjeti u video gdje ćemo prikazivati kako ovo sve sastavljamo, ali veoma impresivan i veliki model u odnosu na ono što smo do sada ovoga voljeli i obožavali. Ovaj model i model koji smo radili prošle godine, oba su od firme Eclipson, link možete pronaći tu lijevo ili desno gore u čošku, isto kao i u opisu videa. Na stranici njihove možete kupiti STL-ove, odnosno fajlove za printanje i u principu sami isprintati ovakav RC model, sastaviti ga i letet ga. Evo, ovo je bio kratki uvod u naš ljetni projekt. Slijedit će nekoliko još videa gdje ćemo prikazati kako sastavljamo taj model, kako poletimo taj model i kako se u konačnici zabavimo i nešto novo naučimo prilikom cijelog tog procesa. A za sve vas koje zanimaju 3D crtanje, 3D printanje, robotika i dronovi, pratite naš kanal za slične sadržaje.